Klub je osnovan nakon povratka na naša ognjišta, znači 95. odmah. To je bio malo entuzijazam i povratka na svoje ognjišta i tako, i bili su samo seniori. Evo, mi danas imamo ekipu limača, ali ona broji 28 djece. Trenutno se takmičimo u prvoj županijskoj ligi Karlovac. Ove godine planiramo raditi rasvjeta na ovom desnom dijelu sa tribinama. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Đira Rakovica. Ja sam Ruža Orešković, a danas ćemo vas povesti u nogometni klub Eugen Kvaternik, sredinu koja već godinama čuva nogometnu tradiciju ovoga kraja i okuplja brojne generacije mladih sportaša. Predsjedniče, koliko dugo djeluje nogometni klub Eugen Kvaternik? Klub je osnovan nakon povratka na naša ognjišta, znači 95. odmah, ali evo nismo se registrirali odmah, nek smo se takmičili te 2 godine nakon Oluje 3 i onda smo 19. ožujka 98. konačno registrirali i napravili kompletno klub i predsjednika i predsjedništvo kluba, tako da je od 19.3.98. klub definitivno registriran kao takav. Koliko je uzrasnih kategorija u vašem klubu? Tih godina ratnih, znači počeli su sa seniorima, to je bio malo entuzijazam i povratka na svoje ognjišta i tako, i bili su samo seniori. I seniori su se takmičili u drugoj županijskoj ligi Karlovac sve do 2005. godine. Evo. Ja dolazim u klub 2017. godine i tada već nemamo ekipu seniora, nego prelazimo na mlađe podmlatke i te godine, znači 2017. smo imali mlađe pionire, limače i juniore u toj selekciji te godine. Danas je stanje relativno dobro. Evo, svi znamo da je ta populacija djece sve manja i manja, sve manje. Evo, mi danas imamo ekipu limača, ali ona broji 28 djece. Evo, tih godišta sa tendencijom rasta. Mi imamo i mlađih, ali ne možemo ih registrirati. U kojim natjecanjima sudjelujete? Trenutno se takmičimo u prvoj županijskoj ligi Karlovac i imamo relativno dobre rezultate. Na kojim domaćim i međunarodnim turnirima vas se može vidjeti? Sudjelujemo gdje god možemo. Evo, idemo i čak u susjednu Bosnu i Hercegovinu, u stvari u Bihać, tu su naši prijateljski gradovi. Tu često idemo te božićne ili novogodišnje turnire, idemo u Otočac, Karlovac da ne govorim, Slunj, evo i Plitvice, te dijelove. Recimo sada prošle godine smo organizirali za Božić i Novu godinu turnir na Plitvicama gdje je bilo 150 djece u 15 ekipa, tako da je bilo fenomenalno. Predsjedniče Hodak, što smatrate najvećim uspjehom vašeg kluba? Mi nikada nismo nešto bili nabrijani na neke rezultate. Bili smo zadovoljni da što više broj djece dođe i da se takmiči, da igra nogomet. Ali je doista satisfakcija naša bila u nekim generacijama 2015. 2017. pa 2021. kad smo mi naše juniore, jedan Luka Bićanić je završio NK Dinamu, jedan Krizmanić je završio NK Dinamu, da ne govorim par dečki u Karlovcu, u Dragovoljcu i tako. Evo, to je naša satisfakcija, znači da potencijala na području općine Rakovica ima. U klubu njegujete odličnu suradnju s općinom Rakovica, koja će uskoro donijeti značajne infrastrukturne pomake. Što planirate? Ove godine planiramo, kako vidite, iskopali smo kanal, tu se trebali bi raditi rasvjeta na ovom desnom dijelu sa tribinama, i ovaj dio ovdje, ako vidite, gdje su ovi propusti, tu bi premostili jedno 10 metara potoka gdje bi proširili igralište da imaju kompletno gabarite za pravo takmičenje, oko 120 dužine puta 62 širine. Nogometni klub Eugen Kvaternik ne samo da mladima pruža priliku za bavljenje sportom, već ih uči odgovornosti, timskom radu i sportskom duhu. Kroz predan rad svih svojih članova prenosi ljubav prema nogometu na nove generacije. Time i jača zajednicu kojoj pripada.